Reper će totalno odlepiti kada bude saznao šta je Mijonina majka uradila. Kontraverzni reper i učesnik elite Nenad Aleksića nedavno je doživio slom kada je saznao da njegov otac Zoran Aleksić e, prati fan e, grupu Stanislava Krofaka Pantere. Ono što će dodatno razbesniti repera je i činjenica da to isto radi i majke njegove devojke Mione Jovanović. Naime, ona na društvenoj mreži Instagram prati grupu koja nosi naziv Miona Stanislav Forever, što u prevodu ne Sa engleskog znači Mion Stanislav zauvijek. I sada Stanislav je govorio da je u odličnim odnosima sa Mioninim roditeljima te da oni ne podržavaju njenu vezu sa Aleksićem. Ša je juče analizirao sebe i otkrio šta vidi kada sebe pogleda u ogledalo. Prvo pomislim kretinu majmune. Moja drugarica e, jeca numerolog mi kaže da ne treba da budem tako e, samokritičan. Dosta sam samokritičan. Ja radim na tome, ali meni to ne ide. Nemam reći hvale što se sebe tiče. Znam ko, šta, ko sam i šta sam. To stoji, ali ja uvek to umanjim. Pričao je Ša pa otkrio... Kako misli da ga drugi doživljavaju? Osobe koje nisu inteligentne me smatraju ludakom. A hiperinteligentni genijem, poručio je on. Ša je tada otkrio i šta mu zamjera partnerka? Što sam previše posvećen? Neke ih ishitrene reakcije, ali to sam ja. Što, što bih sebe sputavao? Svaka reakcija je iskrena i žalim ja ne poštujem sebe dovoljno, voleo bih da sebe više poštujem i da sebe stavim na prvo mesto. Ja bih voleo da sam, da sam iskvaren, namazan, premazan i proračunat. Voleo bih da sam vas pitan drugačije. To je sve ono što nisam, ali ja da jesam to kakav bih gospodin bio i kako bi bio cijenjen, govorio je reper.